Dragi učenici, dobrodošli u još jednu video lekciju iz matematike za drugi razred srednje škole. U ovoj video lekciji govorit ćemo o primjeni kružnice i kruga. Nakon ove lekcije moći ćete primijeniti krug i kružnicu u rješavanju nekih problema iz stvarnog života, kao i primijeniti krug i kružnicu u nekim problemskim zadacima. Prije nego krenete, pripremite se lijepo za rad, uzmite papir i olovku, učebno računalo, bit će vam potreban i pribor za crtanje. Kod primjera bilo bi dobro da zaustavite video i pokušate riješiti sami, pa onda nastavite i vidite jeste li to dobro napravili. Na kraju lekcije imate i zadatke za vježbu koje ćete riješiti, a po potrebi se uvijek možete vratiti na pojedine dijelove lekcije ako vam još nešto ostalo nejasno. Evo, prije nego što nastavimo sa radom, ponovit ćemo na način da ćemo pogledati ovih šest tvrdnji ovdje koje su napisane i za svaku od tih šest tvrdnji odredit ćemo je li ona točna ili je netočna. Pokušajte sami pa ćemo zajedno. Prva tvrdnja kaže sve su kružnice slične. To je naravno točno. Druga tvrdnja kaže središnjemu kutu od 90 stupnjeva pripada četvrtina duljine kružnice. Nadam se da ste i za ovu tvrdnju rekli da je točna. Obodnom u kutu od 60 stupnjeva pripada središnji kut od 30 stupnjeva. Ova tvrdnja naravno nije točna, zato što zapravo vrijedi obrnuto. Središnji kut je duplo veći od obodnog. Četvrta tvrdnja kaže, nad istim kružnim lukom možemo naći barem dva obodna kuta koja su različitih veličina. To je naravno netočno jer su nad istim kružnim lukom svi obodni kutovi jednakih veličina. Obodni kut nad promjerom kružnice pravi je kut. To znamo da je točno. I posljednja tvrdnja, tangenta kružnice okomita je na pravac koji prolazi središtem kružnice i dirališnom točkom, to znamo da je istina, odnosno da je ova tvrdnja točna. Sada ćemo krenuti sa rješavanjem primjera. Primjer prvi kaže, kovanica od 20 lipa promjera je 18,5 mm, kovanica od 50 lipa promjera je 20,5 mm. Obje su napravljene od čelika obloženog niklom. Ploča od koje treba izraditi kovanice, dimenzija je 2 puta 3 metra. Trebate odrediti koliko će biti neiskorištenog materijala ako se od te ploče izrade kovanice od 20 lipa, a koliko ako se izrade kovanice od 50 lipa. Možete li na početku procijeniti zapravo gdje će biti više neiskorištenog materijala? Evo, možda vam pomogne ovakva jedna skica. U lijevi rub su prikazane kovanice od 20 lipa, dakle ove manje, a uz desni nekoliko ovih većih. Možete li sada procijeniti gdje će ostati više neiskorištenog materijala? Evo, to ću vam ostaviti za razmišljanje, mi ćemo riješiti pa ćemo računski dobiti odgovor na ovo naše pitanje. Na početku ćemo zapravo sve mjerne jedinice staviti u iste, jer vidimo da su dimenzije ploče zadane u metrima, pa ćemo ih izraziti u centimetrima, to je dakle 200 puta 300 centimetra, a promjeri kovanica su bili zadani u milimetrima, izrazit ćemo i njih u centimetrima. Sada ćemo izračunati koliko možemo izraditi kovanica od 20 lipa, odnosno koliko kovanica od 50 lipa od iste te ploče. Kako ćemo to napraviti? Pa jednostavno ćemo podijeliti duljinu i širinu ove ploče sa promjerom naše kovanice. Najprije sa promjerom kovanice od 20 lipa. Dobit ćemo da kad podijelimo širinu sa 1,85 da je to 108,108. Ako 300, to jest duljinu te ploče, podijelimo sa promjerom naše kovanice, dobit ćemo 162,162. Naravno da ćemo uzeti samo cijele kovanice, odnosno broj kovanica mora biti prirodan broj, pa ih znači može u stupcu stati 108, odnosno a u retku ih može stati 162.
Znači da ih ukupno može biti 108 puta 162, što zapravo iznosi 17.496 kovanica od 20 lipa. Na isti način ćemo izračunati koliko možemo izraditi kovanica od 50 lipa. Dakle, podijelit ćemo 200 sa 2,05 i 300 sa 2,05. Dobit ćemo opet decimalne brojeve i naravno uzet ćemo samo cijeli dio tog decimalnog broja. Pomnožit ćemo ih, dakle 97 puta 146 i dobit ćemo da možemo izraditi 14.162 kovanice od 50 lipa. Sad kad znamo koliko ih možemo izraditi, možemo izračunati površine. Prije toga ćemo izračunati površinu same ploče, to je dakle 200 puta 300, odnosno 60.000 cm kvadratnih. Koliku će površinu zauzeti te ploče 17.496 kovanica od 20 lipa? One su oblika kruga, promjera 18,5 mm, odnosno površinu kruga računamo kao r na kvadrat pi, kako ih ima 17.496, pomnožit ćemo sa r na kvadrat pi. Ovdje je promjer 1,85 cm, odnosno polumjer na kvadrat je 0,9252. Kad to izračunamo, dobit ćemo da je površina koju zauzimaju kovanice od 20 lipa 47.029,69 cm2. Neiskorišteni prostor je dakle razlika između površine ploče i površine koju te kovanice zauzimaju na ploči, pa vidimo da je ta razlika 12.970,54 cm2. Na isti način ćemo izračunati koliku nam površinu zauzimaju kovanice od 50 lipa. Njih imamo 14.162, pomnožimo li sa r na kvadrat pi, dobit ćemo da je to 46.743,6 cm2. Odnosno, neiskorišteni prostor će biti kad od 60.000 cm2 oduzmemo tu površinu. Znači da smo dobili da nam je tu neiskorištenog materijala 13.256,4 cm2. Evo, nadam se da ste i na početku pretpostavili da će nam biti veća površina neiskorištenog materijala ako je kovanica veća. Riješimo sada primjer drugi. Nastavnica je odlučila sat održati na školskom dvorištu. Učenici će stajati u krugu poštujući epidemiološku mjeru udaljenosti od 2 metra. Pitamo se koliki treba biti promjer kruga ako je u razredu 24 učenika. Možemo skicirati tu situaciju. Evo ovdje vidimo dio te kružnice. Vidimo dva učenika koji se nalaze u točkama A i B te kružnice i vidimo istaknut jedan trokut. Taj trokut je jednako kraćan, kraci su mu dugi r, dakle polumjer kruga, kružnice, a osnovica mu je AB, što iznosi po zadatku 2 metra. Možemo izračunati središnji kut ovog trokuta, odnosno kut BSA, pošto nam na kružnici trebaju stajati 24 učenika, znači taj kut možemo označiti sa alfa i on iznosi 360 stupnjeva dijeljeno 24, to jest 15 stupnjeva. Također znamo podatak da je udaljenost od A do B 2 metra. Sada ćemo uočiti ovaj pravokutni trokut, koje smo dobili dva pravokutna trokuta kad smo spustili visinu iz vrha S na stranicu AB. U tom pravokutnom trokutu vidimo da je kut u vrhu S zapravo pola kuta alfa, odnosno on iznosi 7,5 stupnjeva. Sada možemo primijeniti trigonometriju na taj pravokutni trokut. Znamo da je sinus tog kuta jednak omjeru nasuprotne katete i hipotenuze. Nasuprotna kateta tom kutu je pola naše dužine AB, a hipotenuza je dakle radijus te kružnice. Sada odavde vidimo da je radijus jednako pola od AB dijeljeno sinus od alfa pola.
Kad to izračunamo, dobijemo da je radijus 7,66 metara. Odnosno, kako se tražio promjer našeg kruga, vidimo da je 2r jednako 15,32 metra. U primjeru trećem trebamo odrediti kutove trokuta ABC sa slike. Znači, trebamo odrediti kut SAC, ABC i BCA. Pogledajmo malo sa slike što nam je poznato. Poznat nam je ovaj kut u vrhu D, to je 52,42 stupnja, i poznat nam je kut SBC koji iznosi 57,78 stupnjeva. Što još možemo sa slike uočiti? Vidimo da su kutovi SBD i SAD zapravo pravi kutovi zato što su pravci BD tangente na kružnicu. Znači da ovi kutovi moraju biti pravi. Ako su to pravi kutovi, ako uočimo četverokut SADB, znamo da je zbroj kutova u četverokutu 360 stupnjeva, pa će zbroj našeg kuta ASB i ovog kuta u vrhu D biti 180, odnosno ASB ćemo dobiti kao 180 stupnjeva minus 52,42 stupnja, što iznosi 127,58 stupnjeva. Sljedeće što ćemo promatrati je kut ACB. Vidimo da je taj kut ACB zapravo obodni kut nad kutem ASB. Znači, znamo da je obodni kut upola manji od pripadnog mu središnjeg kuta, pa njega izračunamo i dobijemo da je kut ACB 63,79 stupnjeva. Sljedeće što ćemo uočiti je trokut ASB. Trokut ASB je jednakokračan. To znači da ima dva jednaka kuta. Jednako kračanje jer su mu kraci jednaki radijusu. Ako uočimo ove kutove SAB i SBA, vidimo da su oni jednaki. Dobit ćemo ih tako da ćemo kad od 180 oduzmemo ovaj kut u vrhu S, podijelimo sa 2, dobit ćemo kut SBA, odnosno SAB. On iznosi 26,21 stupanj. Sada možemo lako izračunati kut ABC, pošto je on zbroj kuta od 57,78 i ovog sada upravo kojeg smo izračunali. Odnosno, kut ABC iznosi 83,99 stupnjeva. I ono što nam je preostalo još treći kut u trokutu izračunati, to je kut BAC, njega lako izračunamo kad od 180 stupnjeva oduzmemo zbroj ova dva kuta koja znamo. Tako ćemo dobiti da je BAC 32,22 stupnja. Odnosno, evo to su ta tri kuta tražena u našem primjeru. U četvrtom primjeru imamo dva usporedna pravca i trebamo konstruirati kružnicu tako da su ti pravci tangente te kružnice. Kako ćemo to napraviti? Najprije ćemo na jednom od tih dvaju pravaca odrediti bilo koju točku. Evo, označimo tu točku sa D. Sada ćemo konstruirati okomicu kroz točku D na taj pravac. Uočit ćemo točku u kojoj ta okomica sječe drugi pravac i nju ćemo nazvati T. Želimo sada zapravo konstruirati kružnicu čiji je promjer DT. Trebamo naći polovište dužine DT. To ćemo naći konstrukcijom simetrale dužine. Znači, nacrtat ćemo dvije kružnice jednakih radijusa oko točke T i oko točke D. Uočit ćemo gdje se te dvije kružnice sjeku, proučit ćemo pravac. I tamo gdje taj pravac sječe našu dužinu DT, bit će zapravo središte tražene kružnice. Kružnica ima radijus ST, odnosno SD. Tako smo našli kružnicu čije su ovo tangente. Pogledajmo sada ovakav jedan problem u primjeru petom. Na slici imamo prikazan znak, pretpostavljam da ga prepoznajete, znak zabrane parkiranja.
Na tom znaku su označene njegove dimenzije i mi se pitamo kolika je površina znaka obojena crvenom bojom. Pogledajmo dimenzije. Znači vidimo da je promjer čitavog ovog znaka 60 cm, što znači da je njegov polumjer za pola manji, odnosno 30 cm. Ako gledamo krug, crveni krug, nazovimo ga tako, njegov će polumjer zapravo biti za 1 cm manji od polumjera čitavog znaka, jer je širina ove bijele trake oko crvenog dijela znaka 1 cm. Znači da je polumjer, nazovimo ga R1, 29 cm. Možemo lako izračunati površinu cijelog tog kruga kojem je radijus 29 cm. A površina možemo je značiti sa P1, iznosi 29 na kvadrat pi, znači površina kruga R na kvadrat pi, i iznosi 2642,08 cm². Sad ćemo uočiti još jedan krug unutar tog crvenog kruga, na kojem leže ovi plavi dijelovi. Oni su nam zanimljivi zato što njih moramo izrezati iz crvenog kruga da bismo dobili površinu koja je obojena samo crvenom bojom. Vidimo da ti plavi dijelovi leže na jednom krugu, čiji je radijus zapravo za 7,5 cm kraći od radijusa R1. Odnosno, označimo ga sa R2, on će iznositi 29 minus 7,5, odnosno 21,5 cm. Što su sada ovi plavi dijelovi u odnosu na taj krug čiji je radijus R2? Možete li to vidjeti sa ove slike? Evo, izdvojimo recimo samo taj dio gdje su plavi dijelovi. Uočit ćemo da je u principu jedan od tih plavih dijelova, a i drugi, zapravo jedan kružni odsječak u krugu sa radijusom 21,5 cm. Ono što trebamo zapravo izračunati je izračunati površinu tog jednog kružnog odsječka i onda od površine čitavog crvenog kruga oduzeti površine dva takva kružna odsječka. Pa izračunajmo površinu tog kružnog odsječka. Što ovdje znamo? Znamo da je SC, kako je širina ove trake bila 3 cm, SC je pola od ta 3 cm, odnosno iznosi 1,5 cm. Znamo da je AC iz ovog pravokutnog trokuta ASC, u kojem naravno vrijedi Pitagorin poučak, jednak korijenu iz R2 na kvadrat minus SC na kvadrat. Time ćemo dobiti duljinu dužine AC i ona iznosi 21,42 cm. Znamo sada da je dužina AB 2 puta dužina AC, odnosno da ona iznosi 42,9 cm. Kako računamo površinu kružnog odsječka? Tako da od površine kružnog isječka oduzmemo površinu ovog trokuta SAB. A površinu kružnog isječka, da bismo izračunali, moramo naći ovaj središnji kut ASB. Njega ćemo naći uz pomoć kuta ASC, jer je on dupli kut ASC, dva puta taj kut. A kosinus kuta ASC je primjenom trigonometrije na ovaj pravokutni trokut, zapravo znači priležeća kateta, to je SC, odnosno 1,5, kroz hipotenuza koja je naš R2, a to je 21,5. Tako ćemo naći kut ASC koji iznosi 86 stupnjeva. Ako sa alfa označimo kut ASB, dakle središnji kut nad lukom AB, on će biti 2 puta 86, odnosno 172 stupnja. Sad kad imamo središnji kut, imamo radijus, lako izračunamo površinu kružnog isječka, samo da je formula r na kvadrat pi alfa kroz 360 stupnjeva. Kad uvrstimo sve vrijednosti, dobijemo da je to 693,83 cm². Da bismo dobili površinu odsječka, moramo izračunati i površinu ovog trokuta ASB. Njega ćemo lako naći jer znamo i AB, znamo i visina je SC,
Kad taj umnožak podijelimo sa 2, dobit ćemo 32,175 cm kvadratnih. Površina našeg kružnog odsječka će biti, dakle, površina kružnog isječka minus površina trokuta, što iznosi 661,655 cm kvadratnih. A površina crvenog dijela će biti P1, dakle površina onog crvenog kruga kojeg smo izračunali, minus dvije površine ovih kružnih odsječaka. Odnosno, to će biti 1318,77 cm kvadratnih. Evo nas na primjeru šestom. Maja je odlučila za Božić svojim prijateljicama pokloniti naušnice koje će sama izraditi. Naušnice će izraditi od žice u obliku kružnog isječka, središnje kuta 36 stupnjeva i širine 2 cm. Evo vidite i gore na slici, dobro izgledaju. Koliko treba kupiti žice da bi izradila naušnice za svojih 5 prijateljica? Pa da vidimo. Možemo skicirati taj jedan kružni isječak. Evo ga, središnji kut je dakle 36. Označili smo radijus, kako je širina te naušnice 2 cm. Znači, kad spustimo visinu, dobit ćemo da je, ona će prepoloviti tu širinu na 1 cm. Uočit ćemo te pravokutne trokute kojem je hipotenuza R, a jedna kateta je 1 cm. Kut u tom pravokutnom trokutu, ako je alfa 36, bit će pola od alfe, odnosno 18 stupnjeva. Sada možemo primijeniti trigonometriju na ovom pravokutnom trokutu da bismo odredili naš radijus. Znamo da je sinus od tog kuta 18 stupnjeva jednak nasuprotnoj kateti koja iznosi 1 cm kroz hipotenuza, što je naš radijus. Odavde vidimo da je radijus 1 kroz sinus 18 stupnjeva, odnosno 3,236 cm. Tako smo našli radijus i još nas zanima kolika je duljina ovog kružnog luka, jer je to ono koliko će trebati žice. Duljinu kružnog luka računamo po formuli Rπ alfa kroz 180 stupnjeva. Vidimo da imamo sve potrebne podatke, imamo radijus, imamo alfa, možemo uvrstiti i dobiti da je duljina tog kružnog luka 2,033 cm. Kad smo to izračunali, sada možemo izračunati koliki je zapravo, koliko žice je potrebno za jednu ovakvu naušnicu. Znači, 2 radijusa plus duljina tog kružnog luka, znači za jednu naušnicu je potrebno 8,505 cm. Kako je u pitanju 5 majinih prijateljica, znači da moramo napraviti 5 parova naušnica, odnosno 10 ovakvih naušnica. Za 5 parova naušnica potrebno je dakle 10 puta 8,505, odnosno 85,05 cm žice. Evo nas i do primjera sedmog. Neka je zadan pravokutni trokut, čija je jedna kateta duga 5,8 cm, a kut nasuprot te katete iznosi 55,89 stupnjeva. Izračunajte opseg kružnice opisane tom trokutu i duljinu kružnog luka nad kraćom katetom. Izrazite mjeru središnjeg kuta nad tim kružnim lukom u radijanima. Pa krenut ćemo jedno po jedno. Najprije ćemo pogledati to na skici. Uvijek kad nacrtamo skicu nam je sve puno jasnije i lakše izračunati. Evo, to je taj trokut kojem je opisana kružnica. Ono što nam je poznato je kut u vrhu B. I poznata nam je kateta nasuprot tom kutu koja iznosi 5,8 cm. Ono što lako možemo odavde izračunati je zapravo stranice tog trokuta, jer znamo ako primijenimo trigonometriju nad pravokutnim trokutom, dovoljne su nam dvije veličine unutar tog trokuta da bismo izračunali sve ostalo. Znači, znamo da je sinus kuta od 55,89 stupnjeva jednak omjeru nasuprotne katete i hipotenuze. Nasuprotna kateta je 5,8, a hipotenuza je zapravo promjer našeg trokuta. Tako da ćemo odavde dobiti promjer, a to je 7 cm.
Sada lako izračunamo opseg te kružnice. To je promjer puta pi i to je jednako 21,99 cm. Sljedeće što trebamo izračunati je duljinu kružnog luka nad kraćom katetom. To je ova kateta BC. Da bismo izračunali duljinu kružnog luka, potreba nam je taj središnji kut BSC. Kut BAC lako možemo izračunati jer je to kut u pravokutnom trokutu, pa on iznosi 90 stupnjeva minus drugi šiljasti kut u pravokutnom trokutu, 55,89 stupnjeva i vidimo da je kut BAC 34,11 stupnjeva. To je obodni kut nad tim kružnim lukom, odnosno nad tom tetivom BC, a pripadni središnji kut je BSC, upravo onaj kut koji mi tražimo, nazvat ćemo ga alfa i on je jednak dvostrukom obodnom kutu BAC. Pa smo tako dobili da je alfa jednako 68,22 stupnja. Sad kad znamo kut, lako računamo duljinu kružnog luka po formuli Rp alfa kroz 180 stupnjeva. Sada izračunamo L i on je 4,1673 cm. Još nam je u zadatku bilo potrebno izraziti mjeru središnjeg kuta nad tim kružnim lukom u radijanima. Središnji kut je dakle ovaj kut alfa koji iznosi 68,22 stupnja. Ako ga želimo izraziti u radijanima, to će biti omjer duljine kružnog luka nad polumjerom kružnice, odnosno duljina kružnog luka je 4,1673 kroz polumjer kružnice 3,5, pa je kut alfa u radijanima 1,19. Tako smo stigli do kraja naše video lekcije. Ono što vam je preostalo su još zadaci za vježbu. Možete im pristupiti ili putem ove poveznice ili ako očitate ovaj QR kod. Ja vam želim ugodan ostatak rada.